Poštovani gledatelji, dobar dan. Naša suradnica je profesorica na Hrvatskim studijima, upoznaće nas s pučkim nazivljem za staru i novu godinu. Nazive Stara i Nova godina najviše rabe štokavci, te dijelom čakavci u različitim glasovnim inačicama. Štokavci u Dalmatinskoj Zagori i dio čakavaca u središnjoj Hrvatskoj kažu Stara i Nova godina. U čakavaca je također vrlo često staro i novo godišće. U kajkavaca je to pak obično staro i novo leto, a rjeđe mlado leto. Staro i mlado leto imaju i pojedini šokački Hrvati, na primjer u Rekašu u Rumunjskoj. U sjeverozapadnoj Čakavštini često je staro i novo leto, odnosno staro i novo lijeto. U jugozapadnoj Čakavštini opet često je mlado lito. To mlado lito također imaju i stariji govornici u Štokavci u Dalmatinskoj Zagori, zapadnoj Hercegovini, također i bunjevački Hrvati. Budući da je Stara godina tjedan dana poslije Badnjaka, ponegdje se i imenom dovodi u vezu s tim blagdanom, pa se Stara godina naziva Drugi ili Stari Badnjak. Za Novu godinu se pak rabi i naziv Mali Božić, u Dalmatinskoj Zagori, zapadnoj Hercegovini i kod bunjevačkih Hrvata, a ponegdje se kaže i Mladi Božić. Inače, bunjevački Hrvati Staru godinu najčešće nazivaju Svrgodište, Svrgodine ili Svrgodina, jer je tad svršetak godine. Iz istog razloga stariji stanovnici u selcima na Braču kažu Svrha. U Starome gradu na Hvaru je to kunji od godišća, znači konac godine, a kod karaševskih Hrvata u Rumunjskoj završena godina. Opet stari Splićani Novu godinu su zvali Počelo. U Vinišćima kraj Trogira Staru godinu zovu Zahvaljenje, zbog toga jer se toga dana u crkvi slavi misa zahvalnica za proteklu godinu. Kako je 31. prosinca u crkvi i blagdan svetoga Silvestra Pape, mnogi kajkavci i dio štokavaca, osobito šokačkih, nazivaju taj dan i Silvestrovo u srednjem rodu, a kod čakavaca je to Silvestrova, Salveštrova, Sveti Silvestar, Sveti Šalve ili nešto tome slično.